Preuzvišeni oče biskupe, srdačno vas pozdravljam u ime ovogodišnjih krizmanika. Iznimna nam je čast što ste ovdje s nama na ovako poseban dan, kada ćemo primiti pečat dara Duha Svetoga. Zahvaljujemo za vašu pastirsku brigu upućenu nama, te za sve molitve upućene za nas. U zajedništvu s mjesnom crkvom želimo po Duhu Svetom rasti u ljubavi prema Bogu i ljudima, praćeni vašim pastirskim blagoslovom. Neka nam u tom pomogne zagovor blažene djevice Marije Isusove i naše majke. Oče biskupe, ja se pridružujem pozdravima naših krizmanika, ali još više želim vam izreći zahvalnost na svemu što činite za nas kao župu, a onda osobito u ovim teškim vremenima pandemije koronavirusa na brizi koju ste iskazali u pripravi ovogodišnjih krizmanika za njihovo primanje sakramenta. Neka vas, dragi Bog, blagoslovi u svemu dobrom što činite, neka vas čuva i neka vas prati zagovor drage Gospe. Dobro nam došli. I Sina i Duha Svetoga. Mir uskrsloga Gospodina našega Isusa Krista sa svima vama. Dragi krizmanici, od sveg srca vas pozdravljam i ujedno se s vama radujem što danas Isus Krist svjedoči
da vi njemu niste bilo tko, nego da računa s vama. A onda još k tome i vi kažete, mi računamo s tobom. Svijetli pred vama velika uskrsna svijeća koja predstavlja Isusa Krista, koji je poput ovog svjetla koje pobjeđuje mrak, on pobjedio mrak groba. To znači, on vas danas želi snagom svoga duha pridružiti sebi, svojoj pobjedi nad smrću, da i vi s njime budete hrvatski velikani, pobjednici, još jedan put kojeli radosti. Zajedno s vama pozdravljam i vaše roditelje i kumove, osobito vas koji ste izvan katedrale na trgu i sabranim srcem pridružujete se Isusu Kristu i njegovu djelu koje ostvaruje na ovim našim mladima. Pozdrav upućujem i vama, braćo svećenici, gradski župnici i naši kanonici, kao i bogoslovima. Nakon iskustva izolacije tijekom koronavirusa, danas na neki način želimo iskusiti ne daljinu međusobnu, nego blizinu, jer nam je Bog postao naša blizina u Isusu Kristu u snazi njegova duha. Blizina koja ispunja, blizina koja prosvjetljuje, blizina koja u nama pobjeđuje mrak. 50. dan je nakon Isusova uskrsnuća. Svojima je darovao Duha Svetoga. I taj Duh Sveti tada se objavio kao pokretačka snaga. Kad Duh Boži pokrene nešto, onda se to ne zaustavlja. Zamislite, dragi krizmanici, 2000 godina traje ono što je pokrenuo Duh Isusov na dan pedesetnice. I vas taj isti Duh uključuje u taj svoj pokret. Još jedan put, kojeg li događaja, kojeg li otajstva, ali koje li radosti. Pozivam vas da u tom raspoloženju vjere otvorite svoja srca i pokajete se za sve ono što vas spriječava u blizini, biti u blizini Isusovoj i što spriječava da snaga Isusova duha dopre do dna vaših mladenačkih bića. Pokajmo se od srca. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Smiluj se, Kriste.
Bože, ti otajstvom današnje svetkovine posvećuješ u svakom plemenu i narodu cijelu crkvu. Izli na sav svijet darove svoga duha, što si svojom dobrotom učinio na počecima crkve, to i danas izvrši u srcima svojih vjernika. Po gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Yeah.
Čitanje dijela apostolskih. Kad je došao dan pedesetnice, svi su bili zajedno na istome mjestu. I eto, iznenada šuma s neba, kao kad se digne silan vjetar, ispuni svu kuću u kojoj su bili i pokažu im se kao neki ognjeni, razdijeljeni jezici, te siđe po jedan na svakoga od njih. Svi se napuniše Duha Svetoga i počeše govoriti drugim jezicima, kako im već Duh davaše zboriti. A u Jeruzalemu su boravili Židovi, ljudi pobožni iz svakoga naroda pod nebom, pa kad nasta ona huka, strča se mnoštvo i smete, jer ih je svatko čuo govoriti svojim jezikom. Svi su bili izvan sebe i divili se govoreći, gle, nisu li svi ovi što govore Galilejci? Pa kako to da ih svatko od nas čuje na svom materinskom jeziku? Parti, Međani, Elamljani, žitelji Mezopotamije, Judeje i Kapadocije, Ponta i Azije, Frigije i Pamfilije, Egipta i krajeva Libijskih oko Cirene, pridošlice Rimljani, Židovi i sljedbenici, Krećani i Arapi. Svih mi čujemo gdje našim jezicima razglašaju veličanstvena dijela Božja. Riječ Gospodnja. Bogu hvala.
trupece u prah vraćaju, pošalješ li dah svoj opet nastaju i tako obnavljaš lice prve poslanice svetog Pavla apostola Korinčanima. Braćo, nitko ne može reći Gospodin Isus osim u Duhu Svetom. Različiti su dari, a isti duh. I različite službe, a isti Gospodin. I različita djelovanja, a isti Bog koji čini sve u svima. A svakomu se daje očitovanje duha na korist. Doista, kao što je tijelo jedno, te ima mnogo udova, a svi udovi tijela, iako mnogi, jedno su tijelo, tako i Krist. Da u jednom duhu svi smo u jedno tijelo kršteni, bilo Židovi, bilo Grci, bilo robovi, bilo slobodni. I svi smo jednim duhom napojeni. Riječ Gospodnja. Nas posjeti zrakom svoje svjetlosti. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Ono vrijeme, uvečer onoga istoga dana, prvoga u tjednu, dok su učenici u strahu od Židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i reče im: Mir vama! To rekavši, pokaza im svoje ruke i bok. I obradovaše se učenici, vidjevši Gospodina. Isus im stoga ponovno reče: Mir vama! Kao što mene posla Otac, i ja šaljem vas. To rekavši,
dahne u njih i kaže im: Primite Duha Svetoga, kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se. Kojima zadržite, zadržani su im. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Poštovani i dragi krizmanici, gledam vas i razmišljam. Sve je s vama počelo kao dar. Život niste naručili, nego primili kao dar. Roditelje niste birali, nego su vam darovani. Prijatelje niste tražili, primili ste ih kao dar. Ono najveće što vam se može dogoditi jest ljubav. I ona je dar. Stoga vas sa svetim Pavlom pitam, što imaš da nisi primio? Ako si primio, dalje sveti Pavao, što se hvastaš kao da nisi primio? I sad dalje, čiji ste dar? Ako niste Božji dar, uistinu čiji biste bili dar? Želio bi danas zajedno s vama, s vašim roditeljima, kumovima, prijateljima i svima drugima s kojima ste povezani, zahvaliti Bogu darovatelju života, što nam je u svakome pojedinome od vas udjelio najdragocjeniji dar, ne samo za malo vremena, nego za vječnost. Tko se sve zanima za vas, od roditelja i drugih članova obitelji do učitelja i prijatelja, možete lako nabrojiti. Ali ne zaboravite, onaj koji vas je smislio i pozvao u život nije vas napustio, nego se trajno zanima za vas kao za svoj projekt. Ima s vama najbolji plan od svih mogućih koje ljudi mogu smisliti i želi u vama ostvariti ni manje ni više nego puninu, smisao, vječnost. Zamislite tuge kad netko od nas počne o sebi razmišljati polazeći samo od onoga što on misli, želi i može, te nastoji to ostvariti i na kraju ne uspije. Ostane neostvaren čovjek ili još gore, ruševina. Kad god uzmem u ruke evanđelje, dragi krizmanici, iznenadim se što je Bog poslao sina svoga Isusa Krista
da se ne bavi prirodom, kućama, stanovima, predmetnom stvarnošću, nego čovjekom i opet čovjekom i na kraju čovjekom kao najvažnijim bićem kojemu on posvećuje svu svoju pozornost. Današnja svetkovina pedesetnice posebno je svjedočanstvo što Bog želi i može s čovjekom postići. Kao naš stvoritelj, on zna da nam je iznad i prvo svega za naše puno ostvarenje potreban duh kojim ulazi u naše nedovršeno, zlom narušeno, a smrću ugroženo biće, te nas tim svojim najjačim sredstvom želi uspostaviti u puno zajedništvo svoga života. Nema druge mogućnosti ni drugog sredstva, nego samo prodor Duha Svetoga u naše živote, prodor je naš u vječnost, u puninu, u smisao. Minulih tjedana, dragi krizmanici, svjedoci ste kako je svijet prestrašila mala, nevidljiva i neuhvatljiva, a smrtonosna stvarnost, nazvana koronavirus. Današnja svetkovina podsjeća nas na snažan način kako postoji drugačija, druga, nevidljiva, neuhvatljiva, a ne smrtonosna, nego životvorna stvarnost kojoj je ime Duh Sveti. On pobjeđuje i smrt. Životvorni Duh Sveti. Isus svojim učenicima ne obećava materijalna bogatstva, uspjeh na društvenoj ljestvici koju sebi ljudi postavljaju kao cilj. Zašto to ne radi? Zato što je to prolazno. Nego on božanski djeluje u smislu onog cilja koji je čovjeku postavio Bog. Biti pobjednik i nad samom smrću. Ne samo da je to obećao, nego je to ostvario i omogućio svakom čovjeku u sinu svome Isusu Kristu. A spomenimo, ne laganim, lagodnim putem, nego trpljenjem i smrću kojima je pobjedio našu ograničenost, prolaznost i raspadljivost. Čuli ste u zapisu dijela apostolskih u današnjem prvom čitanju kako na dan pedesetnice Isus svojima daruje svoga duha, stvarnost neuhvatljivu poput vjetra, puše, ne može ga uhvatiti, moćnu poput vjetra, moćan osobito poput one moći kojoj je ime ljubav. Bog nam je u Isusu Kristu pristupio najmoćnijom svojom stvarnošću, ljubavlju, i bavi se nama neprestano tražeći način da nas ne nečim drugim, nego baš njome ispuni i dovede do cilja i smisla našeg postojanja. Ljubav je jedino sredstvo, jedini put, jedini način kojim se to može ostvariti. Božanski način kojim se to ostvaruje. Dragi krizmanici, to je Isus i u odnosu prema svakome od vas pojedinome. Nema nekoga tko bi vam s boljom željom ili većim mogućnostima mogao pristupiti te vas povesti putem za kojim čeznete u dnu svoga bića i što želite postići. Osjetite se danas, molim vas, ponosnima što vam On, Isus Krist, po sakramentu svete potvrde svjedoči kako mu je važan svaki pojedini od vas da računa s vama, kako smo već na početku svete mise spomenuli. Još više, On po služenju biskupa i svećenika želi istom onom snagom duha kojom je na dan pedesetnice prožeo svoje apostole obdariti i vas,
da iznutra u svojoj dubini mladenačkog bića budete opečaćeni darom njegove moćne ljubavi, te ne ostanete u životnom mraku, nego hodite u njegovu svjetlu, postanete u punom smislu njegova braća i sestre u njegovoj crkvi katoličkoj i rukom pod ruku, međusobno iznutra povezani njegovim duhom, koračate usred različiti životni nevolja, slabosti i neuspjeha prema onom cilju za koji vas je on stvorio i koji on jedini može ostvariti. Današnjom svetom potvrdom Isus Krist vas smješta potpuno u svoju lađu, kojoj ime crkva. Ona će sigurno stići i vi u njoj k svome cilju, jer je vodi on koji je svladao sve najteže prepreke, kao što smo spomenuli i samu prepreku smrti. To je njegov naum obama, to ste vi pomoći njegove ljubavi i snazi njegova duha, njegovi voljeni prijatelji za svu vječnost. On će vas opečatiti u sakramentu svete potvrde da budete prepoznatljivo i prepoznatljivi tko ste. Ne po svojim slabostima i nemoćima, nego tko ste vi po snazi njegova duha ljubavi, još jedan put za svu vječnost. Radujem se, dragi krizmanici, zajedno s vama, što u svetoj potvrdi ne primate tek nešto, neki dar, nego postajete velike osobe. Velike osobe za Boga i u Bogu. Rastete na razini biti, a ne samo na razini nešto imati. S njime, na razini biti, s Duhom Svetim, životvornim, po sakramentu svete potvrde, vi na neki način već početno dosežete nebo. Ne ostajete prikovani za zemlju, nego vi ste već uzdignuti na onu razinu na koju vas ljubav može uzdići. Dragi krizmanici, zbog svega onoga što Isus Krist ostvaruje u vama snagom svoga duha, ugrađujući vas potpuno u zajedništvo svojih voljenih prijatelja, koje se zove crkva, nemojte ostati mlaki ili ravnodušni pred tim dijelom Božim. On za vas hoće učiniti najbolje i najviše, a vama sve jedno. Vi ravnodušni, vi na površini, vi to onako usput, pokraj puta, šteta bi bila. Površnost vas ostavlja nesretnima, neispunjenima. Neka nikada prema Bogu i prema crkvi Isovoj u vama ne zavlada ravnodušnost i ono usputnost, sporednost. Budite Isusovi oduševljeni suradnici, te povezani jedni s drugima uzajamno si pomažite da u vama ostane živo Isusovo djelo. Djelatan Duh Sveti, te s njime pobjeđujete sebičnost, zloću, pokvarenost i tko zna koje sve druge nemoći koje vas drže zarobljene baš na toj razini, na razini nemoći. Neka njegovom snagom u vama, dragi krizmanici, pobjeđuje dobrota, plemenitost, pravednost, poštenje, ljubav i svako drugo djelo Duha Svetoga, po kojem ste uzdignuti u Božji svijet, za koje vam srce kaže da mu pripadate. To je istinska mladost koja nije vezana za godine koje imate, nego za stanje vašega duha. Budite hrvatski naraštaj mladih ljudi koji se ne bave tuđim zloćama, ne smišlja o drugima zle namjere, ne kuje u mržnji osvete, nego iznutra slobodni u Duhu Svetom.
Isus će u vas danas, kao u apostole u današnjem evanđelju, dahnuti svoga duha i reći vam svima mir vama. Mir tebi u duši, mir tebi do neba, mir tebi da budeš moćan praštati i biti veći od zla koje vas želi poniziti i zarobiti. Ulažite, dragi krizmanici, svoje snage u ono što je Božje, a ne u ono što je možda slabo ili zločesto ljudsko. Ulažite svoje snage u ono što je plemenito i dobro i u toj slobodi izgrađujte svoju hrvatsku domovinu, ostavljajući za sobom trag svjetla i nade. Možda ste u skromnim materijalnim mogućnostima, ali ništa to ne znači. Živite od unutarnjeg bogatstva i punine. Ona usrećuje i osmišljava bolje i više od svega onoga što vam mogu pružiti okolnosti u kojima se nalazite. Neka vašu mladenačku osobnost ne oblikuju okolnosti, ono što je oko vas, nego vi oblikujte ono što je oko vas unutarnjom snagom svoga duha, izgrađujući ljudsko dostojanstvo i mir baš tim putem u svojoj hrvatskoj domovini. Dragi krizmanici, bili blagoslovljeni i sretni na putu tih nastojanja u snazi Duha Svetoga. Neka tako bude. Amen. Uskrsnuo od mrtvih i sjedi iznestao su. Vjeruje. Vjeruje
Može, ali samo ako stvorimo nove uvjete. Prvo da se uzme u srcu ispunjene povjerenje u njega. Gdje vam je srce sada? Kud je usmjeren, u koga ima povjerenje? U tebe, Bože. Drugo, ako ste otvoreni za njega. Jeste li otvoreni za njega? I treće, jeste li željni da se u vama nastane nitko i ništa drugo tako kao njegova snaga, njegovo djelo. Svemogući Bože, Oče Gospodina našega Isusa Krista, Ti si ovu našu blagu, braće i sestre, oslobodio od grijeha i nanovo rodio u krštenju vodom i Duhom Svetim. Pošalji Gospodina Duha Svetoga Branka. Daj mi Duha mudrosti i razuma, Duha savjeta i jakosti, Duha znanja i pobožnosti i ispuni Duhom svoga strana. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Čuvajte ovo sada na svoje srce, pokrenuto cjelovitom Bogu i sada pristupajte pojedinačnom primjeru sakramenta svetog krsta.
dragi krizmanici, vaša čela dotaknulo je posvećeno ulje, a po tome ulju Isus Hrist vam je jamstvo dao da ulazi ne na vaša čela, na izvanjsku vašu stranu života, nego nutarnju, u vaš duh, u vašu dušu i srce svojom prisutnošću duha. Zahvalni što on upravo tako želi biti naš pratitelj života, uputimo Bogu molitve svoje da tako ostane, da ostane čvrsto ono što je on izveo u vama. Nakon svakog molitvenog zaziva pjevajmo zajedno. Tebe molimo, usliši nas. Za ove sluge i službenice koje je ojačio dar Duha Svetoga, da ukorijenjeni u vjeri i utvrđeni u ljubavi svjedoče za Krista Gospodina svojim životom. Molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Za njihove roditelje i kumove, koji su dali jamstvo za vjeru ovih krizmanika, da ih riječju i primjerom neprestano potiču da idu Kristovim stopama. Molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Za svetu crkvu Božju, sabranu u Duhu Svetom, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Antunom i svim biskupima svijeta, da se do Gospodinova dolaska širi i raste u jedinstvu vjere i ljubavi. Molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Za sav svijet, da svi ljudi, jer im je jedan stvoritelj i otac, bez ikakvih razlika rasnih i nacionalnih, jedni druge priznaju braćom, te iskrena srca traže kraljevstvo Božije, koje je mir i radost u Duhu Svetome. Molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Bože, ti si svojim apostolima dao Duha Svetoga i htio si da se on po njima i njihovim nasljednicima predaje ostalim vjernicima. Budi nam bliz i usliši nam molitve. Ono što je u samim počecima navještanja izvela tvoja dobrota, neka se i sada širi po srcima ovih naših krizmanika koji u te vjeruju. Po Kristu Gospodinu našem.
Molite, dragi krizmanici, molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Ispuni, Gospodine, obećanje svoga Sina. Nek nas Duh Sveti uvede u otajstvo ove žrtve i otvori nam svu istinu. Po Kristu Gospodinu naše. Amen. Gospodin s vama. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Pravedno, pravo i spasonosno, da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan na švazmeni jaganjac. Danas si dovršio vazmeno dijelo spasenja, danas si poslao Svetoga Duha vjernima, koje si pridružio sudbini svoga Sina. Danas se crkva predstavila svijetu, kad si svim narodima dao poznavanje Boga, da te u istoj vjeri slave svi jezici na zemlji. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, kličući bez prestanka. Thank you.
Uistinu, svet si, Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi. Jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš, uze kaleš, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom, Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom, njeznim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima, sa svetom Terezijom Avilskom i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju u vjeri ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Antunom, sa zborom biskupa, sveokupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta ti, blagi Oče, milostivo k sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo,
gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u Tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraj Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi odpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, Ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama.
evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganđevu. Gospodine, nisam dostojan da uiđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Tijelo Kristovo sačuvalo me za život vječni. Amen. Kristova sačuvala me za život vječni. Amen. Thank you.
pomolimo se. Bože, ti svojoj crkvi dijeliš dare nebeske, čuvaj u nama milost koju si dao, da dar Duha Svetoga vazda u nama djeluje, a duhovna hrana unaprijedi dijelo vječnog otkupljenja. Po Kristu Gospodinu naše. Amen. Dragi krizmanici, ovo svjetlo koje imamo u katedrali, kad osvijetli arhitekturu, a i nas, onda se vidi što je ova građevina, ali i tko smo mi. To je svjetlo Duha Svetoga u vama. Riječ Božja neprestano podržava svjetlo Duha Svetoga u nama. U godini smo riječi Božje u našoj biskupiji u kojoj ste primili ovo sveto tajstvo, svetu potvrdu. Pa na kraju ovog slavlja molimo da ta riječ Božja u nama ostane trajno svjetlo u snazi Duha Svetoga. Nebeski Oče, ti nisi daleki Bog šutnje, u stvaranju svijeta progovorio si nam svojom svemoćnom riječju, objavio se u povijesnim događajima, dao nam prepoznati svoje lice u utjelovljenoj riječi Isusu Kristu, očitovao svoju ljubav u njegovoj muci, smrti i uskrsnuću i uveo nas u puno zajedništvo božanskog života. Molimo te da u Svetom pismu prepoznajemo tvoj govor. Otkrivamo objavu velikih dijela spasenja, razmatramo ih u srcu, te obasjani nebeskim svjetlom ostvarujemo tvoj naum o nama. Daj da moćna Kristova riječ u svem bogatstvu trajno prebiva u nama. U nastojanju oko vjernosti kršćanskom poslanju u Požeškoj biskupiji, neka nas prati ponizna djevica Marija, majka tvoga sina i naša majka. Po istom Kristu Gospodinu našem. Amen. Tvoja riječ, tvoja riječ, nazije moja i svjetiljka. Svetkovinom pedesetnice završava uskrsno ili vazmeno vrijeme. Ono završava liturgijski, ali u nama, u našim životima, ostaje njegova snaga. Pa onda sada još jedan put na svršetku ovog vremena pozdravimo Isusovu radosnu majku pjevajući Kraljice neba raduj se.
veseli se i raduj se, Djevice Mario, aleluja. Jer je Hristo Molimo se, Bože, koji si se udostojao razveseliti svijet uskrsnućem Sina svoga, Gospodina našega Isusa Krista. Daj, molimo te, da po njegovoj majci, Djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života, po istom Kristu, Gospodinu našem. Dragi križmanici, kad vi ili netko drugi napravi nešto vrijednog, a ljudski gledano, onda mu čestitamo. Ali kad Bog ostvari svoje u nama, onda je to zavrijedilo sasvim posebnu čestitku. Od srca vam iskreno čestitam, ne ono što ste tek primili, nego ono što ste postali u sakramentu svete potvrde, u punini sinovi i kćeri Božje, ugrađeni u Isusovo djelo, organizam živi njegov crkve i sad se od danas točno zna tko ste vi. Dok vam čestitam odmah i želja i molba, nemojte zanemariti to što ste vi i tko ste vi po Bogu, nego svojom suradnjom i svojim načinom života ponosno svjedočite tko ste vi u snazi Isusova duha u njegovoj crkvi. Dok vam čestitam osobno, čestitam vam i u ime naše župe Svete Terezije i u ime svih ovdje nazočnih koji će tu čestitku potvrditi i svojim pljeskom. I na kraju, naravno, još jedan put pitanje kako ste. Odgovaram u ime vaše. Svaki od vas pun, ne džepova, ne želuca, nego pun srca, pun blizine, pun svjetla, pun snage Božje. Tu puninu Božju ponesite svojim domovima i neka ona bude ta koja će biti i stvarati raspoloženje pri obiteljskim stolovima, danas možda skromnije negoli prijašnjih godina. Neka je skromno oko nas, ali neka je bogato u nama. Dok čestitam vama, čestitam i vašim roditeljima i kumovima, župniku i njegovim suradnicima, a jednako tako i vjeroučiteljima za ono što su oni s vama učinili. Nastojali su vam i roditelji, i kumovi, i župnik, i drugi svećenici i vjeroučitelji pomoći da dok u okolnostima koronavirusa ne uspijevate onako redovito niti u crkvi biti, da vi ipak budete povezani. Osobito zahvaljujem vašim vjeroučiteljima koji su i online putem svjedočili tu blizinu i povezanost crkve s vama onda kad je izgledalo da ste od nje daleko. Zahvaljujem, dragi križmanici, svima onima koji su vam bili dobri do ovoga trenutka vašeg života i molim sve da vas prate svojom molitvom na daljnjem vašem životnom putu. Zahvaljujem i svećenicima koji su prisutni danas ovdje na ovom slavlju, našim bogoslovima, pjevačima, ministrantima i svima drugima koji su pridonijeli da ovo slavlje bude dostojno Boga i događaja koji vi slavite. Neka Božji blagoslov siđe na svakoga pojedinoga od vas, na vaše obitelji, na župu Svete Terezije, na naš grad i na našu domovinu, čiji smo Dan državnosti jučer slavili. I neka u Božjem blagoslovu bude puno mira u našim srcima, u međusobnim ljudskim odnosima. Neka tako bude.
Gospodin s vama. Bog Otac svjetla na današnji dan rasvjetlio srca učenika darom Duha Svetoga. Neki vas ispuni radošću i udjeli vam obilje duhovskih darova. Oganj koji se čudesno pojavio nad učenicima očistio vam srca od zla i obasjao vas svojim svjetlom. Duh Sveti ujedinio je narode različitih jezika u zajedničkom ispovjedanju vjere. Njegovim darom i vi ustrajali u vjeri, te živeći u nadi jednom prispijete u vječno blaženstvo. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru, aleluja, aleluja.